Jeste li svi spremni? Jeste. Ja bih vas onda sve srdačno pozdravio na otvaranju jedne nove jesenske sezone što se tiče i zagrebačke politike i naših sjednica Gradske skupštine. Tradicionalna tiskovna konferencija uoči sutrašnje 36. sjednice. Povijest se ponavlja. Bitnih tema na sjednici Gradske skupštine nažalost nema. Onih tema koju uistinu muče građane grada Zagreba, onih tema koje pune i novinske stupce i one tema koje pune usta i medija. Tema koja je uništila Zagrepčanima ljeto, tema koja je ukrala Zagrepčane ljeto je blokovsko parkiranje. O blokovskom parkiranju na ovoj sjednici Gradske skupštine niti B. Druga tema koja je možda prošla malo ispod radara, a također je provedena ljetna javna rasprava je GUP grada Zagreba. O GUP-u grada Zagreba kojeg smo također očekivali na ovoj sjednici Gradske skupštine nema niti G. A ponovo ću vas posvjetiti. Provedena je javna rasprava. U terminu i u sezoni kiselih krastavaca, jednako kako je bilo i prije, samo se onda to kritiziralo, a sada je najedan puta to sasvim ok. I zapravo jedina tema na koju bi se nakratko osvrnuo, a tiče se sutrašnje sjednice Gradske skupštine, točka broj 1, a to je izvješće o radu gradonačelnika za prvih 6 mjeseci ove godine. Znači, u našem Zagrebu i dalje sve po jednom aktivističkom modelu, izostaju nekakva sveobuhvatna rješenja, a malim točkastim akcijama pokušavaju se riješiti veliki problemi. Danas možemo svi reći kako plavim vrećicama nismo riješili sustav gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu. Svi ćete se složiti da grad Zagreb nikada nije bio prljavi, nikada nije bio smrdljivi, a ljudi koji izvana dolaze u grad Zagreb i godinama nisu bili u gradu Zagrebu, ostaju šokirani onim i što vide i što miriše. Dakle, plave vrećice nisu riješili problem zbrinjavanja otpada, a jednako tako blokovsko parkiranje neće riješiti prometni sustav u gradu Zagrebu. Podsjećam kako se ovdje radi o starome prijedlogu pokojnog gradonačelnika Bandića, koji je već tada, zbog otpora javnosti, bio prepoznat kao nešto što ne treba donositi. A svi do sada vidimo kako gradonačelnik Tomašević sve kopira od one prošle gradske vlasti, i one dobre stvari koje pozdravljamo, ali nažalost i one loše stvari koje moramo kritizirati. A loša stvar je blokovsko parkiranje. Osim toga, po ne znam koji put gradonačelnik Tomašević po aktivističkom pristupu, odnosno pristupu bez ikakvog iskustva, kao prve stvari stavlja one koje bi trebale doći na kraj, kao posljednje stvari. Jer ako ukidaš parkirna mjesta ispred HNK i ispred Zagrebačkog pravnog fakulteta i sveučilišta u Zagrebu, naravno da onda moraš ta mjesta koje se nekom uzeo, a pogotovo ljudima koji se tamo parkiraju, a to stanovnici Donjega grada, nadomjestiti nekim zamjenskim mjestima. Međutim, to se nije napravilo. Otvaramo biciklističke staze na kojima nema bicikla. Jednostavno samo generiramo gužve u gradu Zagrebu. Jednako je tako i s ovim blokovskim parkiranjem. Može na kraju, eventualno. Ali prije toga, riješi javni gradski prijevoz koji svi znamo da je u katastrofalnom stanju. Sagradi blokovske garaže, sagradi javne garaže, pa ljudi više neće imati niti potrebu se parkirati vani, a ti ćeš ovakvim destimulativnim mjerama tek na kraju destimulirati parkiranje u središtu grada Zagreba. I na kraju stvori velike parkinge na zagrebačkoj periferiji koji će biti povezani sa javnim uređenim prijevozom, sa središtem grada Zagreba. Tako da ponovo oni koji dolaze izvan grada Zagreba neće imati potrebu ići u grad. Znači da će tamo plaćati veću cijenu parkiranja, a s druge strane na ovim mjestima mi bi čak predložili da se parkira besplatno. Takozvani park and ride sustav. Međutim, to se ne radi. Nego se uvodi blokovsko parkiranje na početku koji bi trebao doći kao šećer na kraj. Uostalom, je li pošteno da za jednaku cijenu povlaštenih karata neko ko se parkirao na čitavoj crvenoj zoni u gradu Zagrebu se sada parkira samo na jednom komadiću
te crvene zone ili žute zone. Zašto onda u tom novom prijedlogu nismo smanjili tu cijenu i da pa će svakom kućanstvu dali besplatnu jednu povlaštenu kartu? Zbog neuređenog javnog gradskog prevoza i istih cijena parkiranja crvenoj, žutoj, zelenoj zoni kako je bilo do sada, građani koji dolaze recimo iz Podsuseda ili Sesveta neće dolaziti javnim gradskim prijevozom, nego će se i dalje parkirati za istu cijenu u crvenoj, žutoj ili zelenoj zoni kada će dolaziti na kavu u centar grada Zagreba i zauzimati mjesta onima koji bi se tamo trebali parkirati. A naši građani, pogotovo građanke, od kojih ima i u poznijim godinama, a ima dosta starijih kućanstava i u Donjem gradu i u Gornjem gradu u Medešaku, koji su se do jučer parkirali praktički pred svojim kućama, odnosno pred svojim zgradama, sada zbog ograničenja blokova će morati sa vrećicama punima špeceraja hodati i do kilometar do svoga ulaza, nakon što teškom mukom uopće nađu parking. Ono što je dobro, da je na javnoj raspravi bilo toliki broj kritika, preko 300, dobro je da se čulo da ono što smo i mi, gradski političari, pričali je kvalitetno i dobro. I dobro je da gradonačelnik Tomašević za sada odustao od implementacije ovoga sustava. Bilo će još najbolje ako od toga na kraju ne bude ništa, a ja ga pozivam, ako planira to donijeti, takvu jednu vrlo, vrlo lošu odluku, da ju provede kroz raspravu na gradskoj skupštini. Jer ako po zakonu moramo statute javnih ustanova na svakoj gradskoj skupštini izglasavati, pitajte građane grada Zagreba koliko im je to važno, onda je moralno da se ovako važne odluke, koje kao što ste vidjeli su uznemirile grad Zagreb čitavo ljeto, se donose preko sjednice gradske skupštine.